To je vjera naša, to je vjera crkve. Njom se dičimo, to je vjera našega krštenja. Nju prihvaćamo, nju živimo u Isusu Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Jer imate novi zavjet. Dobro, negdje večeras kod kuće, ako je baš tvoj novi zavjet ili Biblija, negdje večeras iza korica stavi i tu misao i potpis i datum. Da si odrekao onoga svega što je vezano u sotonu i da si prihvati ono što je vezano uz Isusa Krista. A sada ćemo, ostat ćete stajati, izmoliti od kletvene molitve koje su predviđene u obredu katekumenata. Dakle, oni koji se pripremaju za sakramen krštenja, one se mogu moliti pojedinačno nad vama i ako neko osjeća da mu treba jer je ogrezao u nekom zlu sotonizma, ako niste ispovjedili još te stvari, ispovjedite. Sutra se ispovjedite. Ako niste, ako jeste, ne čaškajte više po tome. I bilo koji drugi grijeh, ako niste još ispovjedili, ispovjedite sutra. Ako ste ušli u brak sa teškim grijehom, da niste ispovjedali predbračne intimne odnose, ispovjedite. Ili bilo koje veliko zlo, ako jeste, ne vraćajte sutra. Ne treba vam ponovo, jer je oprošteno. Vjerujem u oproštenje grijeha. Ne treba se ponovo krstiti. Treba se obratiti. Vratiti Bogu, ljubavi, očevoj. Zato nam je tu sakrament ispovedi na raspolaganju. Budite pametni. To su ozbiljne stvari. Isus vas, Isus nas na to poziva. Evo, saberimo se na molitvu. Pomolimo se. Gospodine Isuse Kriste, ljubitelju i otkupitelju ljudi, u Tvome imenu ovi čeznu za Tvojim spasenjem. Na Tvojime prigiba se svako koljeno nebesnika, zemnika i podzemnika. Usredno Te molimo za ove Tvoje sluge, koji štuju Tebe pravoga Boga. Prosvijeti njihovo srce, obazri se na njih. Odagnaj u njih svaku neprijateljsku napast, zavist, oprosti grijehe i iscijeli slabosti, i neka svoj život usklade svojom savršeno dobrohotnom voljom, ustraju poslušni Tvome evanđelju i budu dostojnim boravištem Duha Svetoga, prihvaćajući svoje krštenje, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Pomolimo se, Gospodine Isuse Kriste, Tebi Otac poslao i Duh Sveti pomazao. U sinagogi Ti si ispunio što prorok o Tebi reče, proglasio si sužnjima oslobođenje i godinu milosti Gospodnje. Usredno Te molimo za ove Tvoje sluge, koji Te žele poslušati iskrena srca. Ti im udijeli spasonosno vrijeme milosti ovih dana duhovne obnove. Daj da Te poslušaju iskrena srca. Neka ne budu potišteni. Neka ne budu destruktivni, neka ne robuju tjelesnim požudama, neka se ne prestanu nadati onome što si obećao, neka nikada više u životu vjerom ne klonu.
Neka vjeri u tebe kom je Otac sve podložio, koga je na sve postavio. Neka se polože duhu vjere i milosti, neka pouzdano ustraju u svome pozivu i ostvaruju dostojanstvo svećeničkog naroda, koji su poslali po sakramentu krštenja i uživaju obilnu radost Novog Jeruzalema, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Pomolimo se. Gospodine Isuse Kriste, pošto si otišao Oluju i opsjednuto oslobodio, pozvao si k sebi carinika Mateja. Tako si iskazao svoje milosrđe i ostavio svoj trajni nalog da svi narodi budu tvoji učenici. Smirno te molimo za ove tvoje sluge koji se priznaju slabima. Obuzaj svaku neprijateljsku silu i daj da iskuse tvoje milosrđe, isele se od rana grijeha, zadobiju mir srca, te se raduju novosti evanđelja i velikodušno se odazivaju tvome pozivu koji živiš i vladaš u vijeke vjekova. Amen. Evo zapijat ćemo pjesmu broj na foliji. Izmolimo sada zajedno, nadam se da znate moliti. Dušo Kristova, posveti mi me, tijelo Kristova, spasi me, krvi Kristova, napoji me, voda iz krsti Kristova, operi me, muko Kristova, okrijevi me, odopri Isuse, uslušiš
času smrti moje izgovori me i zapovjedi mi da dođem tebi, da svetima tvojim hvalim i slavim je vijekovo. Sad ćemo trenutak biti u molitvi. Molili smo od kletvene molitve. To su službene molitve crkve. Službene. Molili smo iz obrednika. Sad ćemo u ovoj molitvi, kratkoj, zapravo proglasiti ono što je službeno moljeno. Neka nam je pred očima Isus Krist. U Duhu Svetome znamo, spoznam da je On Krist, Sin Boži. I da je samo On put do Oca. Ne bojte se. Krv Isusa Krista čistim svaki prostor iz našega života. Krv Isusa Krista vezujem sve negativne sile Sotone. Krv Isusa Krista vežem svako prazno vjerje u koje smo zagazili. Krv Isusa Krista vežem svaki utjecaj destruktivnosti, negativnih okolnosti na naš život. Krv Isusa Krista vežem duha bolesti. Krv Isusa Krista vežem duh grijeha u našem životu. Krv Isusa Krista vežem svako zlo. I u krvi Isusa Krista smijemo, možemo ome svijetu kao krštenici živjeti kao djeca očeva, kojima je Otac nebeski oko vrata s ljubavlju, koji nas oblači u prvotnu haljinu, stavlja nam prste na ruku, obuća na noge i raduje nam se. U ime Isusovo mi smo slobodni, Božji narod. Nekoć po našem zlu nemili, a sada mili. Ne narod, a sada po krštenju, Božji narod. Sveti puk, stečen Kriste, tvojom krvlju, tvojim križem, tvojom ljubavlju, tvojim patnjama. Ti si dao život za svakoga od nas. I zahvaljujem ti što se nitko ne mora žrtvovati za nas. Ti si se žrtvovao. I mi možemo živjeti u miru, u vječnom životu. S vjerom i nadom, ljubavlju, ići u tvoj budući život. Evo sada vas pozivam na molitvu zahvaljivanja, blagoslivljanja, zajedničko, kako kome duh nadahne, zahvalite za svoj život, za okolnosti života, za oslobođenje.